Pozdrav svima, krećemo sa dugo očekivanom vježbom broj 10. Imao sam evo puno upita kada ćemo krenuti sa nastavom klavira, sa vježbama. Evo ga, pa sam odlučio što prije da se ta želja ispuni. Evo ga, krećemo sa vježbom 10, što je danas novo. Danas ćemo imati 8 taktova. 8 taktova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. I svirat ćemo sa dvije ruke, znači desna i lijeva, vježbat ćemo posebno, na kraju ćemo svirati zajedno i sada tu ima raznih nota, raznih vrijednosti, znači raznih nota po visini, pa ću sad malo, prvo ću odsvirati jednu cijelu vježbu. Dvopolovinska je mjera, što znači da ima dvije dobe u taktu i da je jedinica mjere polovinka. Znači, valuta je polovinka, ako bismo tako mogli reći. Prva druga. Sigurno ste se zapitali zašto sam odsvirao duže nego što piše. Odgovor je, što ćemo danas učiti, znakove ponavljanja. Znači, vidite ove dvije male točkice koje se pišu u drugoj i trećoj praznini. I dolje gore, isto tako na početku. Znači, poslije mjere se pišu dvije točkice gore i dolje. To znači da se ponavlja. Znači, od tu... Znači se vraća nazad i taj cijeli dio se ponavlja. Evo. Znači ukupno ćemo odsvirati dva puta, s time da sam to tako napravio da vi možete doma i više puta odsvirati i da se uvijek kada se vratite da dobro zvuči. Znači da se može poklopiti to sve. Znači u C duru smo, imamo prstomet za desnu ruku, 2, 5, 4, 3, 2, 3, 4. Sad tu nisam pisao prstomet jer je isti materijal kao u prethodnom taktu. Znači, tu se treba zaključiti da se svira isti prstomet kao ovdje. I tu sam samo napisao 3, jer se podrazumijeva ide po redu, 3, 4, 5. Znači, u desnoj ruci je cijelo vrijeme u biti jedna pozicija, od tona G do C. Znači, to je iznimno bitno u početku, da bude sve puno lakše. Znači, od 2 do 5. G1, C2. A u lijevoj ruci imamo G mali, palac, a najdublji ton će biti C mali. Znači, pozicija je 1, palac, 5, dolje, ili obrnuto, od 5 do 1. Znači, to i to imate. Zato da možete izmirečki svirati, znači, toliko je u biti lagano što se tiče te pozicije. Napisao sam tu legato, gore imamo desna i lijeva zajedno, znači, to bi trebali ispuniti. I sada krećemo sa desnom rukom. Znači, kako je najlakše odsvirati neku skladbu? Znači, krenite od početka, krenite posebno, krenite polagano, krenite od jednog takta, ako je previše, recimo dva ili cijeli red. Znači, desna ruka kreće sa tonom G1, drugi prst. Znači, G1, drugi prst, desna ruka i tu je cijela nota koja traje sada dvije dobe. Zato što računamo u polovinkama. Znači, jedna cijela nota vredi kao dvije polovinke. Znači, brojat ćemo prva, druga i krećemo. Desna ruka, prvi put. Prva, druga. Prva, druga. I vraćamo se na početak. Prva,
Evo, jedno smo odsvirali desnu ruku. To je znači za pulseve. Idem po kemijsku. Odnosno flomaster. Evo, jedan plus, desna ruka. Idemo sad pokušati drugi put odsvirati. Znači, brojimo prva, druga. Drugi prst, G1. Prva, druga. Prva, druga. Prva, druga. Prva, druga. Evo ga, desnu ruku smo odradili. Dva puta za redom bez greške. Na prvi pogled se čini možda lagana vježba. Znači sad kako kome, neko će biti teža, lakša, srednja. Ali uglavnom danas je novo to što sviramo 8 taktova i puta 2. Jer se ponavlja, znači 16 taktova. Sad zamislite neko ko možda trči maraton neki. Pa treba pretrčati recimo nekih 40 km. Ili više, 42 možda. Znači on kad kreće, prvo vježba možda 500 metara pretrči, pa 1 km, pa 2, pa 3, pa neki možda mali maraton i tako dalje. Uglavnom, on treba doći do 40 ili 42 km. Znači, u ovom slučaju smo mi isto povećali. Krenuli smo možda sa 4 takta, pa sa 6, pa sa 8 i sad recimo možemo sa 16 taktova baratamo. Znači, za to treba već puno veća koncentracija da se odsvira. I forma, znači, kondicija, kako god bi znači, to mogli opisati, a znači, puno je teže nego recimo da svirate samo 4 takta. Evo ga, znači dobili smo 2 plusa, sad idemo to jednom abecedom proći. G, C, H, A, G, A, H, A, G, A, H, C, H, A, H, C. Znači sad sam bez ritma, samo sam govorio glazbeno abecedu i sad ću jedan sa solmizacijom. Relativna solmizacija. So, znači. So, do, ti, la, so, la, ti, la, so, la, ti, do, ti, la, ti, do. Znači, ako znamo i abecedu i glazbenu solmizaciju, bit će nam puno lakše. I sad ću još jednom ritmičkim slovima. Prva, druga. Ta, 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 te, ta, te, ta, te, ta, te, ta, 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 ta. Znači, ako znamo abecedom, solmizacijom, ritmičkim slovojima i ako znamo posebno svirati desnu ruku, recimo, ajmo reći na konju, kako se kaže. I sad možemo krenuti na lijevu ruku ako smo ovo sve odradili. Lijeva ruka, bas ključ, u četvrtoj praznini se piše ton G1. Bas ključ se piše da ponovimo na četvrtoj crti, znači tu se počinje pisati i ako tu ton F odmah iznad u četvrtoj praznini se nalazi ton G mali. G mali ovdje. Odbrojat ću prva, druga i krećemo sa lijevom rukom. Prva, druga. Isto sam ponavljao, znači dva puta sam odsvirao. Pozicija smo rekli od C do G, pazio sam na prstomet, na izdržavanje svega, napisat ću jedan plus. Evo, lijeva ruka plus.
Što je tu sad, ajmo reći, možda novo ligatura? Neki dan sam imao lekciju, znači gdje sam objašnjavao lukove. I ako ste to možda gledali, ako niste to priznali, evo sada ćete znati. Znači, kada se povežu dvije note istih visina, to se zove ligatura. Znači, ove dvije note se kao zbrajaju. Ovo bi bilo dvije dobe u polovinskoj mjeri, znači dva puta dvije polovinke su jedna cijela nota i to je prva druga. I ovdje je prva druga, jer se uvijek svaki tak broj prva druga, prva druga, prva druga, prva druga, znači tu brojimo prva druga, prva druga, a sviramo samo ovaj ton. Ovaj drugi ne sviramo jer se on veže. Evo, to je novost. Evo, ako imamo to sad na umu, još ćemo jednom odsvirati lijevu ruku. Znači palac, odnosno prvi prst na ton G mali, brojim prva druga i krećemo lijevu ruku. Prva druga. Možete puno sporije to svirati. I ne morate samo dva puta. Ako ne ide lijeva ruka, svirajte 10 puta. Ili ako treba 20 puta. Jednom jedan profesor s akademije držao seminar. Slušao sam jedan učenik iz svira etidu. I onda mu je rekao, profesor, viš, ako ti neki dio ne ide, svira ga 20 puta. 20 puta ga odsvira. Ako ne ide nakon 20 puta, što onda? Odsvira ga još 20 puta. Znači 40 puta. Ako ne ide nakon 20 puta, odsvira još 20 puta, znači 60. To je bilo zanimljivo biti, kad bi stvarno tako to poslušali, taj savjet i tako vježbali, sigurno bi odsvirali ovo, sigurno, sigurno, bez greške, jako dobro. Evo. Lijeva ruka, drugi pos, i sad nam preostaje zajedno. Vi možete to još puno puta ponavljati, ako vam recimo neće ići. I puno sporije, i možete po dva takta, ne morate sve odmah dva puta svirati. Osvijestite tu poziciju, tu je zanimljivo kad imate te osmi, četvrtinke, koje će se ubiti, sad vidjet ćete kako se uglavnom čitaju, isto tu su bile tate, da vas to ne zbuni, sad su četvrtinke, a čitaju se tate, tate, zato što je polovinska mjera. Znači kad imate te tonove, tu pazite da je miran zglob, znači da prsti rade, što mirni zglob. Idemo sada jednom proći sa plazmenom abecedom. G, C, F. C, D, E, C, D, E, F, D, F, E, D, E, C. I sad se to ponavlja. Glazbena solmizacija. So, do, fa, ostaje. Do, re, mi, do, re, mi, fa, re, fa, mi, re, mi. Do. Evo. To možete onda u ritmu, recimo. Ne znam. So, do, fa, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, fa, mi, re, mi, do. Možete u ritmu, možete u ritmu abeceda. Evo. Uglavnom, možete se zabavljati sa ovom vježbom. Ja se nadam da će vam biti taman ova vježba, ni preteška, ni prelagana. Kad sad malo usporedite ovih svih 10 vježbi, koje sam znači vam pokazao, onda ćete vidjeti koliko je bila ona prva jednostavna. Kada ste svirali, pa malo usporedite druga, treća, četvrta i sad 10. Kad usporedite 10. i prvu, kolika je razlika? Što se sad tu događa? Koliko sad ima taktova? Koliko nota? Kakve su sve note? Polovinska mjera itd. Sviram sad zajedno. Namještim na prve tonove. Prva, druga. Druga. Druga.
I uvijek lijepo dignemo ruke i kad idemo prema klavijaturi i kad se vraćamo od klavijature, odnosno kad stavljamo ruke na koljena. Evo ga, prvi plus zajedno. I ostaje nam još jedan zadatak, znači dociramo se dvije ruke jednom cijelu vježbu. Po mogućnosti bez greške. Probat ću još sporije odsvira. Prva, druga. Prva, druga. Se sviđa ova vježba broj 10 i nadam se da ste napredovali puno ako ste stvarno pratili ove sve vježbe. I znači u ovoj vježbi sam pokušao da stvarno i desna i lijeva imaju nešto za svira, da ne bude samo, kako se kaže, krumpir, da u jednoj ruci stoje znači cijele note, a u drugoj se znači kreće, nego da bude, ajmo reći, podjednako i u desnoj i lijevoj ruci, a da bude opet lagano što se tiče pozicije. Znači, jako je bitno znati abecedu, solmizaciju, ritmičke slogove, jer će nam to puno, puno pomoći ako iz vježbe u vježbu, znači, to ponavljamo i obnavljamo, znači, i proširujemo znanje i onda će u jednom trenutku jednostavno jako, jako dobro to sve ići. Evo ga. Hvala vam na pozornosti. Možete se besplatno pretplatiti ako još niste, evo ga, i pratiti dalje. Želim vam lijep pozdrav.